V8고요. Kako je ispod sad to, čoveče? Ne smijem ja ovdje biti, jel da? Uđem u kućicu. A možeš li se da vidi kroz kućicu? Nalazim u 200. A imaš tu brojeve na tome, jel? Ja. Čekaj, ostaje mobitel ispod. Ne vidim šta to je tako. Sada ovo krenem se primjer. Smijem vrata. Da ne smiješ. Evo puniš malo ovdje na... Idem da stiđem na teren put. Neće, evo maj, ovo neće. Ajde da ima ovo. Neće. Pa neće moram pio jedi. Da nisi stavio trojku i četvorku? Da nisam jedincova. Ova neće. Ova je sad mjesto na dvojici.